Osnovna škola Gornje Vrapče jedna je od 6 europskih osnovnih škola koje sudjeluju u Erasmus Plus projektu pod nazivom Europe Through the Lines of Literature. Svaka od zemalja sudionica projekta odabire po jednog književnog autora čija djela djeca obrađuju na zanimljive načine. Tako su naši osnovnoškolci ugostili učenike iz Italije, Njemačke, Poljske, Španjolske i Cipra kako bi ih upoznali s radom Ivane Brlić-Mažuranić i obišli hrvatske gradove koji su povezani sa životom te književnice. Zagrebački učenici, zahvalni na mogućnosti što je njihova škola dio ovog projekta, odlučili su uručiti priznanje gradonačelniku Milanu Bandiću jer podupire ovaj projekt. Danas smo se došli zahvaliti gradonačelniku zato što je prepoznao važnost koju je ovaj projekt imao za naše učenike, školu, grad Zagreb i našu domovinu. Za vrijeme boravka u našoj školi učenici svih zemalja predstavili su svoje gradove i države. Život i rad Ivane Brlić-Mažuranić kao i njena djela raznim digitalnim materijalima, što je osuvremenilo nastavu i učinilo je zabavnom. Završetkom projekta učenici će proizvesti digitalni turistički vodič koji će biti obogaćen digitalnom kartom s fotografijama i videomaterijalima svih gradova i država kojeg su naši Vrapčanci posjetili. Pred gradonačelnika su stavili zahtjev da se taj vodič objavi na stranicama turističke zajednice i službenim stranicama grada Zagreba, a ta će im želja naravno biti ostvarena. U projektu učenici upoznaju život, rad i djela određenih književnih autora koji potječu iz područja na kojem se nalaze škole koje su sudionice projekta i osim što zapravo uče književnost na puno zanimljiviji njima i prikladniji način, obilaze dakle mjesta iz njihovog života koje bilježimo na digitalnoj karti i na kraju projekta proizvest ćemo digitalni turistički vodič sa svim lokacijama koje smo u 2 godine za vrijeme trajanja projekta obišli. Do sada su susreti ovih Erasmusovaca održani u Hrvatskoj i u Španjolskoj, iz koje su se naši sudionici vratili puni pozitivnih dojmova i riječi hvale za domaćine. Učenici škole španjolske koja je u tom projektu s nama, oni izrađuju glinene i staklene predmete i time ostvaruju dodatan prihod za svoju školu. Takve predmete mi smo donijeli gradonačelniku kao poklon. A da ne bi bilo samo da smo učili o njihovim zanatima, mi smo išli u razgledavanje gradova. Ovaj zabavniji i moderniji način upoznavanja i približavanja književnosti djeci hvale je vrijedan projekt u procesu obrazovanja, ali jednako je važno i što grad Zagreb prepoznaje vrijednost ovog projekta. Projekt pod nazivom Europa kroz redove književnosti tek je jedan od programa iz područja Erasmus Plus koje podržava i financira Europska unija, ali koje podržava i grad Zagreb, Gradski ured za obrazovanje, kulturu i sport. Držimo da je to vrijedna inicijativa od strane Europske unije, način da djeca grada Zagreba i Republike Hrvatske upoznaju djecu iz cijele Europe. Nadamo se da će djeca i dalje nastaviti uživati u književnosti na moderan i zabavan način, a mi im želimo ugodan boravak u Njemačkoj koja će ih ugostiti ove jeseni.